Stoička načela zapravo slušaš od rođenja. Samo to možda nisi primijetio. Kada si bio dijete, roditelji su ti govorili: ne možeš uvijek imati sve što poželiš. To je čista stoička mudrost. Razlikovati ono što možeš od onoga što ne možeš kontrolirati. Isto tako kad su ti rekli strpljen, spašen. To je stoicizam u jednoj rečenici. Strpljenje i mir pred nedaćama. Kada si pao i čuo, ustani, ništa strašno. To je stoicizam. Naučiti da pad nije kraj, već lekcija. Stoička načela nisu suhoparna filozofija iz starih knjiga. Ona su tu, u svakodnevnim savjetima koje čuješ cijeli život. Ali razlika je, hoćeš li ih primijeniti. Ako počneš slušati te jednostavne istine ozbiljno, shvatit ćeš da mudrost nije daleko od tebe. Ona je bila uz tebe od prvog dana.